No, nema to veze sa sastankom sa oporbom, dakle, Hrvatska vojska, o tome je govorio, uvjeren sam, ministar Banožić danas je podigla stupanj svoje pripravnosti od uobičajenog stanja, s obzirom na ove globalne okolnosti koje se zbivaju, s posebnom pozornošću pratimo sva zbivanja u našem susjedstvu, na jugoistoku Europe. Nikako ne bismo željeli da dođe do bilo kakve destabilizacije situacije u bilo kojoj nama susjednih zemalja i s te strane smo itekako angažirani politički i diplomatski što se tiče pripravnosti svih službi. Oni su to, vidite, iz intenziteta naših aktivnosti svi podigli svoj stupanj angažmana. Mislite, recimo, evo, Kosovo je navodno najavilo da bi htjelo ući u NATO, htjelo imati američku vojnu bazu, kako bi se to moglo odraziti, recimo, na Srbiju, kako bi ona mogla reagirati? Mi sve pratimo, ovo je jedno veliko ubrzanje povijesti, sve što se zbiva zadnjih 5 dana, dakle sve ono što je izgledalo iz jedne mirnije optike, normalno do tog 24. veljače je jedno, sve što se zbiva nakon 24. veljače je drugo. Sa velikim obzirom ćemo pratiti zbivanje i u našem susjedstvu. Ukoliko ništa, ja vam se zahvaljujem.